Ne. Dakle, mi smo generalno, generalno je pozicija naše stranke, takva je bila i u slučaju EUMAM misije, gdje se isto nije išlo u Ukrajinu, da ne sudjelujemo sa vojskom u onim misijama koje se tiču ratnog sukoba koji gori, koji postoji, nego da sudjelujemo sa nekim drugim komponentama. Naravno, to je nekakav načelni stav, naravno da mi njega od odluke do odluke uvijek i propitujemo i potrudimo se što razboritije, što odgovornije toj temi pristupiti, pa smo i ovo doista ozbiljno unutar stranke propitivali. Ali onda se po putu počelo razotkrivati niz laži. Mislim, zaista, ja ne znam kako netko ko je odgovoran saborski zastupnik može nakon svega što se dogodilo u zadnjih mjesec dana, nakon toga što se očekivalo od saborskih zastupnika da glasaju na temelju laži, kako bi mogao dići ruku za tu misiju. Mislim, to će napraviti samo oni koji rukama i misle umjesto glavama, a to su ono članovi većine.